Ovo su video upute o postupku prijave ispita državne mature i prijave studijskih programa. Mrežna stranica preko koje se vrše navedene prijave je www.postani-student.hr. U gornjem središnjem dijelu stranice nalaze se ikone koje su ujedno i poveznice na institucije s bitnim informacijama za državnu maturu i prijavu na visoka učilišta. To su Agencija za znanost i visoko obrazovanje, Središnji prijavni ured, Nacionalni centar za vanjsko vrednovanje obrazovanja i Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Bez prijave u sustav možemo vidjeti naslovnicu, ali i pretraživati studijske programe bez mogućnosti odabira. Na stranici Postani student odaberite poveznicu Prijavi se, koja se nalazi u gornjem desnom dijelu stranice, ili poveznicu Prijava u sustav. Redovni učenici, oni koji u tekućoj godini završavaju svoje srednjoškolsko obrazovanje, u sustav se prijavljuju svojim AAI@edu.hr identitetom. Ako ne znate svoj karnet identitet, obratite se svom administratoru imenika ili ispitnom koordinatoru. Prilikom prve prijave u sustav unesite vaše korisničko ime, a zatim lozinku. Polje PIN ostavite prazno te odaberite poveznicu Prijavi se. U prozoru koji se otvorio unesite broj vašeg mobitela i to pazeći na traženi format. Prvo pozivni broj države, zatim broj mreže bez prve nule i ostatak broja te odaberite poveznicu Pošalji mi PIN i TAN. Na broj mobitela trebali bi dobiti PIN i TAN. To su važni podaci i spremite ih negdje na sigurno. TAN je bitan jer njime se potvrđuje upis ili ponovo aktivira u sustav kad završite školu. Ako ste izgubili PIN ili TAN, možete zatražiti njihovo ponovo izdavanje slanjem SMS poruke sadržaja opet na broj 666555. Isključivo s broja mobilnog telefona koji je upisan u sustav. Sad ponovo odaberite poveznicu Prijavi se, ali ovaj put unesite podatke u sva tražena polja i zatim odaberite poveznicu Prijavi se. Prilikom prve prijave u sustav morat ćete pročitati uvjete korištenja i potvrditi kako ste ih pročitali TAN-om. Obratite posebnu pozornost na dio s oportunitetnim troškom. Premda ste se uspješno prijavili u sustav, primijetit ćete kako i dalje ne možete koristiti funkcionalnosti stranice dok ne potvrdite podatke. Potrebno je unijeti vašu adresu e-pošte i broj telefona. Napokon, pred vama je vaša stranica Postani student. Vidimo kako se uz naslovnicu i studijske programe u središnjem dijelu pojavilo još poveznica: Moji podaci, Moj odabir, Moj raspored, Moji rezultati, Moji prigovori, Moje postavke. Svakako provjerite osobne podatke, a ako je sve u redu, onda ih i verificirajte. Zatim provjerite vaše ocjene od 1. do 3. razreda i ako je sve u redu, verificirajte i njih. Ocjene i osobne podatke morate verificirati do kraja roka prijave za ispite državne mature. Ako nešto od podataka nije točno, obratite se ispitnom koordinatoru. Podaci za uplatu naknade za polaganje prijavljenih ispita nalaze se pod poveznicom Zaduženja i uplate. Odabirom poveznice Moj odabir otvara se mogućnost prijave ispita državne mature. U desnom središnjem dijelu stranice nalaze se dvije nama bitne sekcije: Obavezni dio državne mature i Izborni dio državne mature.
Odabirom poveznice Dodaj obavezni predmet otvara nam se novi prozor u kojem nam sustav nudi mogućnost prijave predmeta i razine obaveznog dijela državne mature. Krenimo s prijavom. Za potrebe ovih video uputa prijavit ćemo sve obavezne predmete na nižoj B razini. Nakon prijave vidimo kako nam je u tablici sad prikazan naziv ispita i razina s podcrtanim slovom B. Želimo li prijaviti ispit na višoj razini, samo ćemo odabrati podcrtano slovo B kraj naziva ispita iz recimo na primjer hrvatskog jezika. Vidimo kako se promijenila razina prijavljenog ispita u tablici. Kod odabira stranog jezika u obaveznom dijelu državne mature, učenik može odabrati samo onaj strani jezik iz kojeg je u najmanje dvije školske godine tijekom srednjeg obrazovanja bio pozitivno ocijenjen. Razine u ostalim stupcima tablice odnose se na zahtjeve pojedinih studijskih programa. Jednako kako smo prijavili obavezni dio, možemo prijaviti i izborni dio. Za potrebe ovih video uputa prijavit ćemo politiku i gospodarstvo. Na lijevoj strani nalaze nam se odabrani studijski program. Odabirom poveznice Odaberi novi studijski program otvara nam se nova stranica u kojoj se nalazi pretraživač studijskih programa. Koristeći prikazane filtere, možemo brzo pronaći željeni studijski program. Za potrebe ovih uputa pronaći ćemo i prijaviti nautiku na Pomorskom odjelu Sveučilišta u Zadru. Odabirom padajuće strelice kod filtera Sva visoka učilišta otvorit će nam se popis svih učilišta. Pronaći ćemo i odabrati željeno učilište. Zatim, odabirom padajuće strelice kod filtera Sve sastavnice pronaći ćemo željeni fakultet ili u našem slučaju odjel i odabrati poveznicu Traži. Ispod tražilice pojavit će se tablica sa svim studijima koji odgovaraju traženim kriterijima. Odabirom naziva željenog studija na lijevo otvorit će nam se prozor u kojem možemo vidjeti sve kriterije traženog studijskog programa. Pripazite, prijavljujete li redovne ili izvanredne studije. Na desnoj strani nalazi se poveznica Odaberi. Njenim odabirom dodaje se željeni studij na listu prioriteta. Kako budete dodavali studijske programe, primijetit ćete kako se na desnoj strani, sukladno tome, prikazuju i zahtjevi studijskih programa u tablicama za obavezni i izborni dio državne mature. Još jednom naglašavamo kako su one razine koje ćete pisati označene podcrtanim slovima, a kad su u pitanju izborni predmeti, onda su to svi oni koji se nalaze u tablici. Izuzetno je važno da lista prioriteta bude pravilno raspoređena. Na prvom mjestu mora biti onaj studij koji želite najviše upisati, a ostali su tu kao rezerva. Listu prioriteta uređujete tako da odabirom strelice pomičete željeni studij više ili niže na listi prioriteta. Također je bitno napomenuti kako brisanjem odabira određenog studija programa ostaju prijavljeni ispiti državne mature i razine ispita koje je taj studijski program u sustavu postavio kao kriterij za rangiranje. U našem primjeru to je studij arhitekture. Obrišemo li ga, primijetit ćete kako su nam i dalje ostale prijavljene razine koje su bile kriterij za upis.
pogledajmo sad što se nalazi i na ostalim poveznicama u središnjem gornjem dijelu stranice. Odabirom poveznice Moj raspored otvorit će se nova stranica u kojoj se nalazi tablica s rasporedom datuma, vremena i mjesta pisanja ispita državne mature. Odabirom poveznice Moji rezultati možemo pogledati rezultate ispita državne mature po godinama i ispitnom roku ili rezultate po prijavljenim studijskim programima. Pod rezultatima ispitne mature možemo vidjeti i detaljan skenirani ispit. Odabirom poveznice Moji prigovori možemo pogledati stanje prigovora na provedbu ili ocjenjivanje ispita državne mature. Odabirom poveznice Moje postavke ponovo vidimo stranicu koja nas je dočekala na početku, gdje možemo, ako to želimo, i urediti podatke za kontakt. Ako ste završili srednju školu u jednoj od prethodnih školskih godina i želite ponovo ili po prvi put pisati ispite državne mature, morate se ponovo aktivirati. Na stranici Postani student odaberite poveznicu Prijavi se. Zatim odaberite prvu poveznicu ispod polja za prijavu. Aktivirat ćete se pomoću OIB-a i starog TAN-a, a na broj mobitela koji unesete dobit ćete nove podatke za prijavu. Ako ste izgubili ili zaboravili stari TAN, a imate isti broj mobitela koji ste naveli u prvoj prijavi u sustav, možete poslati poruku sadržaja opet na broj 666555. Ako ste promijenili broj mobitela, obratite se Središnjem prijavnom uredu. Poveznica se nalazi u gornjem dijelu stranice. Time smo došli do kraja ovih video uputa. Za detaljnije informacije o prijavi ispita ili prijavi studija, pogledajte aktualni priručnik za prijavu ispita državne mature koji vam je dostupan na Postani student ili na stranicama NCVVO-a. Ako imate pitanja, slobodno pitajte ispitnog koordinatora ili kontaktirajte NCVVO. Puno uspjeha na državnoj maturi!